Komunikacijski umjetnik se bavi javnim nastupima i prezentacijskim vještinama bazirano na glumačkim tehnikama. Zašto su prezentacijske vještine izuzetno važne za svakog poduzetnika? Rekla bih zapravo za svaki posao. Zbog toga što način na koji mi prezentiramo svoje ideje, proizvode, zapravo ovisi o samom uspjehu tog proizvoda. I ono što ja volim reći da je najvažnija kod tih prezentacijskih vještina je autentičnost, strast. Jer ako nemamo tu strast i prijenos emocije do toga što mi radimo, jednostavno ljudi neće shvatiti o čemu se tu zapravo radi. Moj poduzetnički put zapravo traje oduvijek, ja vjerujem, od mog školovanja i načina razmišljanja. Volim biti kreativna, stalno volim osmišljavati nove ideje i produkte i poduzetništvo mi najviše daje slobodu da kreiram svoje vlastito radno vrijeme. Postoji strah od poduzetništva, ali ja vjerujem da zapravo poduzetništvo puno više oslobađa. Imala sam sreću da sam naišla na prave ljude, na dobre mentore koji su me u tome podržali. Nekad je poduzetnički put težak, ali tu težinu čovjek treba zavoljeti i znati da uvijek moramo ići korak dalje. Da jednostavno ne smijemo stati kad dođe neka prepreka, nego je moramo prihvatiti kao novi kreativni izazov. Najizazovnije su naravno nulta godina. Treba premostiti taj dio da ti jedno vrijeme radiš, ali nužno možda ne zarađuješ. Treba vremena da tvoja ideja dođe do ljudi, da zaživi, ali tu je jako važno imati tu vjeru i zapravo kada ćete znati da ste na pravom putu? Kada radite posao koji biste radili i potpuno besplatno, kada imate toliku ljubav i strast prema svom poslu i kada se na kraju dana osjećate zapravo još više puni energije, a ne umorni. Trenutno sam jako zadovoljna. Veseli me da su prije svega ljudi zadovoljni mojom uslugom. Međutim, za dalje, naravno, uvijek imam nove ideje i vizije. Trenutno radim na ideji pokretanja jednog komunikacijsko-dramskog centra za djecu i mlade. I tome se jako, jako veselim. Mislim da bismo prezentacijske vještine trebali početi učiti djecu od najmanjih nogu. Tako da im to postane nešto normalno i kada dođu u odraslu dob, da se ne susreću s tolikim problemima vezanima uz tremu koje vidim u svojoj praksi, sa poslovnim svijetom, sa odraslima i sa svojim studentima.